Gospodine Jergoviću, što su nama počeli? Poštovanje. Ljubavni Čiš, pokrava pina. Poštovanje. Dobri TV Loki, to sam sa bavu pokazivao, to je TV Loki. Moguće, ne sam vidio. Kako se danas osjećate ovdje? Pa evo, super se osjećamo, nismo često u ovoj ulozi, ali eto, prekrasno nam je ovdje, dobro je malo doći tu među urođene snage. Aha, a koja je zapravo vaša točna uloga? Kako je to da ste se danas ovdje našli? Pa nas su zvali tu da dođemo u zapovjedništvo, eto, da malo vidimo, da damo potporu, malo da promoviramo oružane snage Republike Hrvatske. Imate neku suradnju s vojskom, inače da malo objasnite? Imamo, znači mi smo još 2011. krenuli kad je Hrvatski olimpijski odbor dogovorio sa oružanim snagama da se sportaši priključe i mi smo tad krenuli od početka, brat i ja, i trenutno smo aktiva pričuva u vojsci. Dobro, i što radite onda, kako sudjelite na ovakvim vježbama? Pa onda, inače kad nas pozovu na neke stvari, sudjelimo. Evo, prvi put sad sudjelimo na ovakvoj vježbi, prvi put to vidimo, evo, i baš nam je dobro iskustvo. Inače, nismo bili na vježbama, ali dolazimo na neke druge stvari kad treba, održavamo neka predavanja kako se mi spremamo i tako malo intrigiramo naš sport i vojsku, ima dosta sličnosti, pa možemo malo pomoći i našim nekim iskustvima kako treniramo, kako biti spreman. Predsjednice, nema jakog, ono, to smo vidjeli u Domovinskom ratu, znači ključ je zapovjednik, čovjek na terenu i vrlo bitno da on ima komunikaciju u realnom vremenu. I meni je drago da smo konačno sada ušli u taj proces tog taktičkog radio uređaja za Hrvatsku vojsku. Tiče od mene, dalje prepuštam riječ pilotu HRZ-a, on će vam nešto reći o točenju. Ja bih se prvo želio zahvaliti i čestitati svima na do sada učinjenome, posebno svim postrojbama koje su izvele dio vježbe u zapovjedništvima Sjever i Jug i jednako tako zapovjedništvu operacije ovdje na Udbini i pripadnicima zapovjedništva za potporu koji su nam prikazali ove sposobnosti.